Naša molitva biće misao za one na koje niko ne misli, za one kojima dana nedostaje, riječ za one kojima je riječ poduzeta, slobodan korak za žene slobode. Ipak nosimo relikvije svetog Sebastijana, koji je danas svojim primjerom mučeništva puno govori suvremenim državnim dužnosnicima i službenicima. Pa ispunimo ovo vrijeme za osobnu pobožnost i ako neko osjeća potrebu, može se ispovjediti. Sve to nekako od nas dovodi do pitanja da imamo pravo i glasno reći Bogu, što to, Bože, od nas očekuješ?